U Puli ispred ulaza u eks kuću Maslinovog ulja održana je preskonferencija gdje je najavljeno četvrto izdanje Classical Music Festivala, Međunarodnog festivala klasične glazbe, koje će se držati 23. kolovoza u Puli. Na presici sudjelovali su Andreja Milohanić, ravnateljica festivala, Lena Radonić, pročelnica Odjela za kulturu i civilni razvoj društva, te gradonačelnik grada Pule Filip Zoričić. Danas ćemo predstaviti četvrti međunarodni festival klasične glazbe. Dvije godine smo imali pauzu, ali jako me veseli što će Pula ove godine ugostiti vrhunske glazbenike, vrhunske klasičare i vjerujem da će svi naši građani, turisti i posjetitelji uživati u glazbenim poslasticama. Ja bih se osvrnula na jednu jako važnu temu, a to je uključivanje mladih. Andreja Milohanić, organizatorica ovog hvale vrijednog festivala, svake godine ima određeni organizacijski koncept kako uključiti mlade. Jako je važno prenošenje znanja, jako je važno da mladi budu uključeni u organizacijske procese, jer to je neizmjerno iskustvo i znanje koje im ne mogu dati fakulteti. Cilj ovog festivala je približiti klasičnu glazbu što širem krugu ljudi, ali sa modernim i pristupačnim pristupom. Naime, klasična glazba, koja se pretežito izvodi u otmjenim koncertnim dvoranama, ovoga će puta poprimiti drugačiju dimenziju, te će se ona predstaviti na opušten i humorističan način. Ovogodišnje izdanje okupiti će 40 umjetnika iz raznih zemalja, poput Hrvatske, Slovenije, Austrije, Srbije, Španjolske, Koreje, Japana, Mađarske, Bugarske, Slovačke, Njemačke, Francuske, Norveške i Makedonije. Predstavljamo festival koji već pomalo postaje tradicija. Ono što je važno za naglasiti, to je da promoviramo klasičnu glazbu. Ono što je naša želja, to je da se više mladih želimo da uočava upravo tu glazbu koja je, pa rekao bih, temelj kulture, glazbenog stvaralaštva, umjetnosti i tako dalje. Da grad pomalo promoviramo i u tom duhu. Bogatstvo ovog festivala je što sudjeluje 40 umjetnika iz 14 zemalja, što je stvarno raritet i mi ga želimo podići još višu razinu, pa rekao bih u kontekstu i Pulskog filmskog festivala i sajma knjige, da bude zaista prepoznatljiv u gradu, da ljudi znaju. Ono što je također zanimljivo za ovaj festival je što je on na različitim mjestima, što je on na mjestima koja su drugačija, nisu standardi. I to ono što može privući različitu publiku. Evo, dakle, uz edukaciju, dakle, uz tradiciju, uz klasiku koja grad čini gradom, čini ga drugačijim, čini ga onim što mi želimo da on je, zaista je grad. A vjerujem da će ovaj festival onda projicirati nove umjetnike, neku novu dušu grada, sve ono što je novo, što je bolje. Ulaz na festival je besplatan. Ovogodišnja novost je da se glazba vezala i za humanitarni rad. Naime, pandemija je udaljila glazbu i izvođače od publike, te na isti način napuštene životinje, kada su njihova skloništa bila primorana zatvoriti svoja vrata za posjetitelje. Spoj glazbe i životinja djeluje blagotvorno na čovjeka. Na festivalu će se prodavati crvene leptir mašne, za koje će se skupljati donacije za udrugu Snupi, a sav prihod biti će uplaćen za brigu i pomoć oko napuštenih pasa. Posjetitelji će moći ostaviti donaciju i za to dobiti mašno, sav prihod od donacija, od kupljenih mašni, prodanih mašni, ide u udruzi Snupi. Mašna je zapravo zaštitni znak našeg festivala. Kao što vidite, evo, i mi smo ovako prigodno se ukrasili svi skupa. I to je, evo, ono što krasi i ova prekrasna četveronožna bića. Ovo je Josef Haydn. Tako je. Da. Znači, da. Svi naši ljubimci nose imena skladatelja čija će se djela izvoditi i na samom festivalu. Uz sjajan odaziv publike, sinoć je u Srpskom kulturnom centru u Istri otvorena prva samostalna izložba radova Gordane Brborović pod nazivom Tereh Istrije. Izložba je otvorena u okviru manifestacije Dani stvaralaštva koju organizira udruga Art Studio. O izložbi su na otvorenju govorili predsjednik udruge Art Studio i idejni tvorac Dana stvaralaštva Igor Fabris, zatim dugogodišnja pratiteljica rada ove udruge Branka Orlić, kao i sama autorica Gordana Brborović, a program je vodila Jelena Vitasović. Izložba Tereh Istrije nastala je prema riječima autorice slučajno, odnosno igrom različitih boja gline. Dobila sam nekakav
pejzaž, nekakvu lijepu igru na, ispred sebe i podsjetilo me na, na pejzaže koje se mogu naći u Istri, odnosno na zemlju, zemlju radi ovog intenziteta boja koje se dobiva visokim pečenjem u, u peći. Brborović napominje kako je izložba na neki način multimedijalna te navodi. Od mirisa koji su unutar vaza, mirisa svježe ubrane lavande i svih, svih mirisa koje se mogu pronaći u, ovaj, u podru, na području Istre, znači od keramike u, raz, u razno raznim formama i oblicima, do fotografija detalja i, izlo, i fotografija Istre koje sam fotografirala zadnjih 4 godine. Od predsjednika udruge Art Studio doznali smo da je izložba prvo dobila naziv, a tek nakon toga su nastajali radovi. Prije jedno 2 godine, otprilike Goga je igrala se s različitim bojama gline i dobila, ne znam su bili tanjuri, zjelice, više se ne sjećam šta je bilo, uglavnom dobila je nekakav osjećaj ko nekakve zemlje, slojeva zemlje. A kako znamo da je Istra, imamo crvenu Istru, bijelu Istru i sivu Istru, odmah nam je došao jednom i drugom ideja Terahistrije. Naziv izložbe Terahistrije u potpunom je skladu s onim što se na izložbi može vidjeti i doživjeti, prokomentirala je sinoć vjerna prijateljica rada udruge Art Studio Branka Orlić. Taj njene boje, to što se glina zapekla i stvorila tu jednu apstrakciju koja se malo nazire figuralnost, toliko je lijepa, podsjeća doista o istarskoj zemlji, o boji istarske zemlje o kojima sam govorila i na samom otvaranju, od one bijele ispod Učke do sive boje u sredini, boksitne crvene na kraju i jedan mali dio kod Brtonigle crne zemlje. Orlić je posebno pohvalila predmete izložene na izložbi koji imaju kako umjetničku, tako i uporabnu vrijednost, obzirom da je riječ o zdjelama, tanjurima, lusterima i vazama. U njihovu ljepotu možete se uvjeriti sve do srijede 18. kolovoza, a dan kasnije, odnosno u četvrtak 19. kolovoza u 21 sat, ljubitelji umjetnosti moći će prisustvovati otvorenju izložbe keramičkih radova Igora Fabrisa pod nazivom Ona. U Novigradskoj galeriji Rigo moguće je posjetiti zanimljivu izložbu. Radi se o prvoj samostalnoj izložbi u Hrvatskoj japanskog umjetnika Gose Gawe pod nazivom Illusions Real Space. Što se tiče samih djela, dakle, kao što vidite, on stvara te transparentne objekte u kojima kombinira dvodimenzionalnost i trodimenzionalnost, dakle, oslikava ove transparentne površine i onda slažući ih jedne do drugih nastaju praktički ovi objekti skulpture. Osim te dvodimenzionalnosti i trodimenzionalnosti, on se bavi i odnosom gravitacije, jer zapravo ovi oblici koji nastaju u objektima daju iluziju kao da lebde. I zapravo finalni produkt odiše jednom lakoćom volumena i tom nekom japanskom estetikom. Galerija Rigo mala je površinom, ali ovdje se izlažu vrijedni postavi. Otvorena je 1995. godine u sklopu Pučkog otvorenog učilišta, a od 2006. godine djeluje u sklopu Muzeja Lapidarium. Galerija se nalazi u istoimenoj palači Rigo iz 18. stoljeća i u njoj se, dakle, izlažu pretežito izložbe moderne i suvremene umjetnosti domaćih i stranih autora. Izložba Gose Gawe može se pogledati do 17. kolovoza od ponedjeljka do subote od 19 do 22 sata.